Fahrudin Avdičević, legenda tuzlanskog i bosansko-hercegovačkog fudbala, preminuo je u 76. godini. Kao vrhunski igrač, trener, klubski funkcioner i uzor mladim generacijama, Avdičević je ostavio neizbrisiv trag u vremenu i prostoru u kojem je živio i radio. Od dolaska u slobodu 1963. godine iz Radnika Bijeljina upisao je čak 825 nastupa, što je najviše u stogodišnjici tuzlanskog kluba. Od svih je najduže nosio kapitensku traku i bio reprezentativac Jugoslavije. Na komemoraciji se prisutnoj porodici, prijateljima i sugrađanima u ime njegovih nekadašnjih saigrača i prijatelja obratio Nihad Mujezinović. Ekipe koje bi došle u Tuzlu da nabacuju lopte mogle su to samo urati danima, a nisu mogle proći pored odbrane koje je vodio naš Faku. Sa Avdom sam sarađivao i kada je on postao trener, ali kada je bio direktor kluba, bila su teška vremena. Ali on se trudio da nama ništa ne dostaje, da igrači budu zadovoljni i sretni. Volio je loptu i želio je da svima iz regije pružimo šansu da igraju u slobodi najvećem klubu ovog dijela Bosne i Hercegovine. Bio je čovjek širokih shvatanja i pravi intelektualac u kopačkama. Neka mu je večna slava i hvala. O kapitenu Fahrudinu Avdičeviću je govorio i predsjednik Skupštine Radničkog sportskog društva Sloboda Bahrija Tanović, koji je izdvojio 1969. godinu kada je Tuzlanski klub ušao u prvu ligu Jugoslavije, te dvije godine kasnije osvajanje kupa prvoligaša. Fahrudin Avdičević je volio svoju slobodu. U više navrata je mogao napustiti klub. Stizale su ponude skoro svih jugoslovenskih prvoligaša. Hajduk i Partizan su nudili pravo bogatstvo za tuzlanskog kapitena, ali Fahrudin je ostao odan svojoj slobodi i slobode je postao i reprezentativac. Nekadašnji Avdičevićev saigrač iz Slobode Riza Ahmešković obratio se u ime splitskog Hajduka, kluba čiji je dres svojevremeno nosio. Poštovani sportski prijatelji, izvješćujemo vas da se povodom smrti vašeg legendarnog nogometaša Fahrudina Avdičevića komemoraciji i posljednjem ispraćaju kao predstavnik HNK Hajduk prisustvovati legendarni vratar Slobode i Hajduka i državni reprezentativac Riza Ahmešković. Još jednom, u ime svih generacija nogometaša, trenera, dužnosnika i djelatnika HNK Hajduk primite iskrene sućuti povodom smrti legendarnog Fahrudina Avdičevića, koji je svojim igrama na terenu obilježio povijest ne samo vašeg kluba, već i cijelog nogometa, kako na prostoru Bosne i Hercegovine, tako i bivše države. Kako je u svom obraćanju kazao gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović, Avdičević je proslavio ime Slobode i Tuzle. Prezime Avdičević trajno ostaje vezano za jednu od najvećih legendi Tuzle, Fahrudina. Fahrudin Avdičević je čovjek u kojem se stekle mnoge vrline. Mi u Tuzli i sportskom društvu Sloboda i fudbalskom klubu Sloboda njegovat ćemo lijepo sjećanje na velikog čovjeka, Fahrudina Avdičevića, i to kao važan segment kulturno-istorijskog nasljeđa Tuzli. Posljednji ispraćaj Fahrudina Avdičevića obavljen je ispred komemorativnog centra u Tuzli, a nakon toga obavljen je i vjerski obred ispred Jalske džamije.